Pozdrav ekipa, danas ćemo krenuti sa zanimljivom pričom o jednom od najboljih menadžera na svijetu koji posreduje u kupoprodaji nogometaša i brine se o njihovim karijerama, a završit ćemo u našem dvorištu sa primjerom koliko moćne mogu biti menadžerske agencije. I ne, neće biti priča o Zdravku Mamiću ovaj puta, već o nekim drugim likovima. I stvarno bih volio pročitati vaše mišljenje u komentarima nakon što pogledate video do kraja. Patreontizam, pa krećemo! Kako bi ostali nezavisni te donosili vam najkvalitetniji sadržaj, podržite nas donacijom na Patreonu, za koju dobijate posebne pogodnosti. Saznajte više klikom na link u opisu ovog videa. Mino Raiola se rodio u Italiji, ali se kao dijete skupa sa roditeljima preselio u Nizozemsku. Otac mu je bio automehaničar, ali je taj posao zamijenio otvaranjem pizzerije i to u periodu kada je mali Raiola imao samo jednu godinu. Možda taj očev potez i objašnjava činjenicu da je Raiola davnih dana premašio 100 kg. Bilo kako bilo, ta pizzerija je Raioli pomogla da uđe u nogometne vode. Svakog petka navečer jedan stol je bio rezerviran za predsjednika tamošnje ekipe HFC Haarlem, koja je nekada i bila prvak Nizozemske. Raiola je s njim ušao u priču i često ga savjetovao koje nogometaše treba dovesti. To je radio toliko dobro da mu je predsjednik ponudio i mjesto sportskog direktora kluba. Ipak, u klubu se nije dugo zadržao zbog sukoba sa jednim od članova upravnog odbora, ali nakon toga se snašao još bolje. Počeo je raditi u menadžerskoj agenciji Sport Promotion, koja je nedugo zatim imala udjela u transferima Denisa Bergkampa i Wima Jonka, a u Raiolin džep je tada kapnuo dio dobitka koji je iznosio 14 milijuna eura. Kasnije se Mino odlučio na samostalan rad, te osnovao agenciju Intermezzo. Prvi veliki transfer mu je bio prodaja Pavela Nedveda u Lazio za 1,5 milijuna eura, a kasnije je istog nogometaša prodao u Juventus za tada nestvarnih 34 milijuna europskih novčanica. Najveći novac Raiola je zaradio od transfera i karijere Zlatana Ibrahimovića. Procjenjuje se da je od Zlatana iscijedio čak 180 milijuna eura tijekom proteklih godina, ali put do Zlatana je u to vrijeme bio vrlo težak. Talijanski agent nije uspjevao doći do Ibre, a nakon što je poslao Maxwella po njega, Zlatan ga je ponovno odbio, a Raiola mu poručio da se jebe. Međutim, nakon nekog vremena Raiola je uspio doći do Zlatana, a kako je to izgledalo, poslušajte Zlatanove riječi. Obukao sam predivnu Gucci jaknu, stavio zlatni sat, parkirao Porsche ispred ulaza u lokal. Očekuje menadžera, ali umjesto osobe u odijelu stigao jedan sasvim drugi čovjek. Obična jakna, Nike tenisice sa ogromnim trbuhom. Činilo mi se da je jedan od Sopranovih. Ko je ovaj lik? Trebao bi biti zastupnik svih debelih. Sjeli smo u restoran, naručio je hrane za petoricu. Zvao se Mino Raiola. Ali kad smo počeli pričati, debeli gnom je izvukao papir A4 formata u kojem su bila neka imena i brojevi. Dakle, Zlatane, Cristian Vieri 24 gola u 27 utakmica, Filippo Inzaghi 20 golova u 25 utakmica, David Trezeguet 20 golova u 24 utakmice, Zlatan Ibrahimović samo 5 golova u 25 utakmica. Misliš da te mogu prodati sa ovakvom statistikom? Misliš da si cool lik? Misliš da možeš impresionirati sa tim zlatnim satom i Porscheom? Sve je to sranje. Hoćeš li ti zarađivati još više novaca ili želiš postati najbolji na svijetu? Rekao je Raiola. Zlatan mu je odgovorio, želim postati najbolji igrač na svijetu. Onda dobro, ako budeš najbolji doći će i sve ostalo sa time, a ako pojuriš za novcem ništa nećeš dobiti, shvaćaš li ti to? Moraš prodati sve svoje aute, satove i početi trenirati 3 puta jače i napornije nego do sada, jer trenutno si statistički očajan. Počeo sam ići na treninge sa klubskim Fiat stilom. Bilo je dosadno i ponižavajuće, priznajem. Davao sam sve od sebe na treninzima i utakmicama. Mino Raiola je bio kao pijavica, zalijepio se za mene i nije mi dao da dišem. Rezultat? Imam plaću od 1 milijun eura mjesečno i jedan sam od najboljih igrača na svijetu. To su bile riječi Zlatana od prije nekoliko godina. Ovaj 50-godišnjak trenutno živi u Monte Carlo, odmah do kazina. Oženjen je i ima 2 djece, a kako sam kaže, čak 300 dana provede putujući do svojih nogometaša s kojima je non stop na vezi.
više ih vole gledati uživo nego preko TV-a. Govori 7 različitih jezika, a pored engleskog koji je naučio gledajući crtiće, tu su još nizozemski, španjolski, francuski, njemački, portugalski i naravno talijanski. Koliko sam ja shvatio, u medijima je stvorena sasvim kriva slika o ovom čovjeku. Namjerno ili slučajno, stvarno ne znam, ali definitivno on odudara od onoga što svatko pomisli kada kaže menadžer. Lik u obično jakni tenisicama, sa debelom trbušinom, predstavljen je kao sotona koja najbogatijim klubovima svijeta izvlači sve više i više novaca. Zovu ga pizza majstor, iako u životu nije nikada ispekao picu, već je kod oca radio u pizzeriji kao konobar, perač suđa i sve druge poslove osim pizza majstora. Ali bitno je da se nekog pljuje jer onda se i novine bolje prodaju. Kada se uzmu u obzir izjave igrača kojima je Raiola menadžer, možemo doći do zaključka da je on jedan od najboljih menadžera na svijetu, jer svaki njegov igrač izrazito je zadovoljan njegovim odnosom i poslom koji odrađuje. Ne samo zbog bogatih ugovora koji mu osigurava prilikom svakog transfera, već i zalaganjem oko igrača izvan terena. Recimo sa Brianom Royom, bivšim nizozemskim reprezentativcem, u Foggi je proveo prvih 9 mjeseci kako bi mu pomogao da se privikne na Italiju nakon transfera iz Ajaxa. No ajmo sad navesti jedan svjež primjer kako to Raiola ugnjetava bogate klubove. Kada se pojavila informacija da 19-godišnji Haaland odlazi u Dortmund, društvenim mrežama počelo se naveliko zadrkivati ili da kažem grublje rugati Manchester Unitedu koji je želio Norvežanina u svojim redovima. Međutim, nekoliko sati nakon što je Haaland preselio u Borussiju, saznali smo i detalje zašto je propao posao s Unitedom. Norvežanin je želio u Manchester, međutim stvar je presjekao Ed Woodward, financijski direktor Uniteda. Razlog? Mino Raiola. Više nego kontraverzni menadžer izluđuje velike klubove diljem svijeta svojim nevjerovatnim zahtjevima koji su ponajviše usmjereni na vlastitu zaradu. Klubovima nije problem platiti plaću kvalitetnom igraču, ali čim se krene u pregovore oko menadžerske provizije, tada stvari često padaju u vodu. Nerijetko, oni najpoznatiji svjetski menadžeri uhvate proviziju u iznosu od 2-3 milijuna eura, ovisno o visini transfera što je prihvatljivo i većini klubova. Međutim, Raiola je cijeli taj cirkus podigao na znatno višu razinu. Transferom De Ligta u Juventus navodno je inkasirao oko 11 milijuna eura, što je otprilike 15% iznosa samog transfera. To je razlog zašto je Barcelona odustala od tog posla. Raiola je za transfer Haalanda tražio 15 milijuna eura provizije, sa svojim se zahtjevom uključio igračev otac, dok je ukupna odštetna klauzula trebala iznositi 50 milijuna eura. Woodward i United to jednostavno nisu željeli prihvatiti, no čini se kako u Dortmundu nisu bili istog razmišljanja i na kraju je Raiola dobio 15 milijuna, a Haalandov otac 10. I sad je potpuno jasno zašto je Salzburg dobio samo 20 milijuna eura za Haalanda, zar ne? Raiola ga je nanjušio još u Moldeu i znao je da dečko ima ogroman potencijal, ugurao ga je u Salzburg, ali pod svojim uvjetima, a jedan od njih je bio i odštetna klauzula od samo 20 milijuna eura. Salzburg je pristao na to, platio je Haalanda samo 5 milijuna eura Moldeu, a dobio za njega 20 na kraju. Odličan posao, svi bi se složili da se ne radi o igraču za kojeg je klub mogao dobiti bez pretjerivanja 70 milijuna. I tko je sad kriv za to? Da li je Raiola kriv što su zakoni takvi da se to smije? Naravno da nije. Ono što je ponuđeno, taj lik samo koristi ili iskorištava ako vam tako bolje paše. Pazite sad ovo. Donnarumma, Romagnoli, Bonaventura, Ibrahimović, imena su četvorice Raiolinih igrača u Milanu, sljedeći koji će vrlo vjerovatno preći na San Siro i Jesse Lingard, jer Mino Raiola preuzeo je brigu o karijeri Jessea Lingarda, ofenzivca Manchester Uniteda. Lingard u 2019. godini nije uspio ni zabiti ni asistirati i za povremenog engleskog reprezentativca je očajna godina. Međutim, Raiola bi ga mogao trgnuti prelaskom u Milan. Kontraverzni menadžer u dobrim je odnosima s gazdama Milana, Zvonimirom Bobanom i Paolo Maldinijem. Tome svjedoči transfer njegovog pulena Zlatana Ibrahimovića koji se nakon 10 godina vratio u redove Rossonera. Lingardovim transferom bi Raiola nastavio širiti svoj utjecaj u Milanu koji se svim silama želi vratiti u vrh talijanskog i europskog nogometa. Shvaćate li vi što to zapravo znači? Ako Raiola dovede još par svojih igrača, praktički će držati klub u šaci.
Sličan primjer upravo se dešava u Hrvatskoj. Ne, nije Zdravko u pitanju, radi se o Inter Zaprešiću. Skratit ću maksimalno jer već vidim dok pišem scenarij da će biti dosta dugačak video. Inter je upao u veliku financijsku krizu. Prijetilo mu ispadanje iz lige već u ovoj zimskoj pauzi. Predsjednik Laljak traži rješenje krpajući kraj s krajem, ali ga ne nalazi i primoran je povući potez za koji sada glumi da je izvukao klub iz krize, a u stvari ga je izgleda predao u ruke jednoj menadžerskoj agenciji i praktički postao nebitan, jedan običan klaun u klubu. Službeno nema potvrde tko je misteriozni spasitelj Intera, ali sve ukazuje na to da se radi o Veliboru Kvrgiću, suvlasniku menadžerske agencije Love Players. Novinari spominju cifru od 800.000 eura koja će biti financijska injekcija za opstanak kluba. Iduće 4 godine, misteriozni strateški partner koji se nije mogao ni pojaviti na jučerašnjoj preskonferenciji trebao bi obezbijediti financijsku sigurnost Intera. Međutim, ako se stvarno radi o agenciji Love Players, slušajte sljedeće podatke. Prema Transfermarktu agencija Love Players ima već sada 5 svojih igrača u Interu. Milan Savić, Andrija Kaludjerović, Igor Postonjski, Antonio Bosec i Borislav Conev. Komnen Andrić također je igrač ove agencije i vrlo je izgledno da napušta Dinamo i prelazi u Inter. I sigurno je da on neće biti jedini, vrlo vjerojatno će doći još njihovih igrača. Najdugovječniji trener u povijesti HNL-a Samir Toplak momentalno je dobio otkaz nakon 5 godina i 9 mjeseci. Zaprešićani će na klupi imati novo lice, a ono je crnogorskog stručnjaka, bivšeg igrača Dinama i reprezentacije Jugoslavije, Željka Petrovića. Sada vas opet pitam, shvaćate li što to znači? Klubovi postaju taoci menadžera i njihovih agencija, ali nema tu ništa sporno, jer sve je legalno i sve je dopušteno. U slučaju Intera, njegov predsjednik je učinio ono što je morao, nije imao drugog izlaza. On će i dalje ostati izvršni direktor kluba, a Inter kao klub udruga građana s razlikom što će sada ipak u konačnici onu zadnju riječ ipak imati netko drugi. A tko je taj drugi, svima nam je jasno, zar ne? I za kraj samo riječ dvije o jednom od vlasnika agencija Love Players da bi priča bila kompletnija. Velibor Kvrgić je hrvatskoj nogometnoj javnosti poznat kao menadžer Komnena Andrića, a između ostalog zastupa interese i Gorana Zakarića, negdašnjeg igrača Dinama i Slaven Belupa. Kvrgić je bio meta BiH medija budući da su izašli dokazi koliko je naplaćivao svoje usluge posredništva u transferima, a upravo je tako u slučaju Gorana Zakarića, za čiji je potpis Partizan uplatio njegovom klubu Željezničaru 150.000 eura, a Kvrgić je bio nagrađen sa 48.400 eura, što je gotovo pa nevjerojatno. A šta vi kažete na sve ovo, ekipa? Pišite nam u komentare svoje mišljenje. Hvala vam što ste gledali video do kraja. Vi ste na kanalu Lažna devetka, mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi i lijep pozdrav!